Vidimo da Hrvatsku sad vodi zapravo najdesnija vlada koju smo ikad imali i to su veliki problemi. Napravljena najgora moguća koalicija sa Domovinskim pokretom koja je skroz političku scenu Hrvatske gurnula u desno. Jer s radikalne desnice zapravo priječe sudjelovanje i na kraju su predstavnici Srpskog narodnog vijeća rekli da ne žele da se dani prije komemoracije pretvaraju na tezanja hoće li oni sudjelovati ili ne. Da će naše društva pokazati veću zrelost i da će dužnosnici u politici raditi na tragu predsjednika kakve smo imali u prošlosti, poput Stipe Mesića i Ive Josipovića u Hrvatskoj ili pak Borisa Tadića u Srbiji, koji su, kako bi potakli proces izgradnje povjerenja, skupa išli pokloniti se na mjesta stradanja, sjećanju na one koji su tu ubijeni s jedne i druge strane rata. Dakle, u Hrvatskoj je to bio Vukovar i Pavlin Dvor, Ivo Josipović je u Bosni i Hercegovini išao u Ahmiće, u Križančevo selo i ti su procesi i sad iza nas. Jedan bljesak je bio kada je premijer Plenković pošao u Varivode i Grubore, ali sada vidimo da Hrvatsku sad vodi zapravo najdesnija vlada koju smo ikad imali i to su veliki problemi. A u Hrvatskoj HDZ i sada je trenutno u najdesnijoj mogućoj varijanti u koaliciji sa Domovinskim pokretom, koji je stvori jednu atmosferu koja ne da ne pomaže u tom procesu, nego protiv. Sjetimo se samo šta se desilo tokom i nakon Thompsonovog koncerta koji su i zvaničnici podržali, tako da je atmosfera daleko od dobre da bi se bilo šta korisno uradilo u pravcu suočavanja sa prošlošću. Došli smo do situacije da je napravljena najgora moguća koalicija sa Domovinskim pokretom koja je skroz političku scenu Hrvatske gurnula u desno. Za razliku od ranijih koalicija Plenkovićevih koje su bile tako neka umerena desnica.